već duže od jednog desetljeća predvorje naše knjižnice u svibnju na tjedan dana pretvara se u mjesto na kojem vlada povijest. Kliofest nam svake godine donosi sajam knjiga, povijesne tematike, brojna predstavljanja, okrugle stolove i tematske izložbe. Stoga se naravno veselimo ovom novom izdanju upravo ovdje u prostoru gdje osjećamo da na neki način osjećamo da Kliofest tu i pripada. Naime, vi znate i kao znanstvenici i kao istraživači ili kao zaljubljenici u povijest da NSK je jedan od najrelevantnijih, ne svakako jedini, ali od najrelevantnijih izvora informacija, vrijedne literature, kako za proučavanje, tako i za stjecanje novih spoznaja, za istraživanje, ali i za uživanje u temama u kojima netko uživati želi. Dakle, otvaramo ne samo ova predvorje za Kliofest, otvaramo vam i knjižnicu sa svim onim najvrednijim što ima, da se što više koristi i da služi upravo onome čemu treba, a to je nacionalnom identitetu i povezanosti sa svijetom.